Inače, sve je svoje, znaš kako kažu. Sve, sve ima svoje. Voljela bih da stignemo, nadam se da ćemo moći i da pogledamo posljednju priču za danas, a to je priča, ne sasvim drugog ugla, priča, odnosno savjet za domaćice. Odnosno savjet za domaćice. Ne sluša me hemijska danas. Ne treba ti kraj emisije. Ne treba kraj emisije.